Dora Mojaš i završila sam studij dizajna pri Arhitektonskom fakultetu u Zagrebu. Nakon studija i života u Zagrebu sam se doselila nazad u Dubrovnik, iz kojeg sam i proistekla. I nakon manjeg razmišljanja sam odlučila ipak osnovati tvrtku, dakle legalizirati taj posao i zaposliti se u toj tvrtci. Tvrtka je, se bavi dizajnom, to je točnije grafičkim dizajnom i umjetničkim stvaralaštvom. I radimo za raznorazne klijente na području cijele Republike Hrvatske. Može li se živjeti od umjetničkog stvaralaštva u Dubrovniku? Od, striktno od umjetničkog stvaralaštva se teško može preživjeti ovako kad bi išli samo na LARP u artizam. Ako bi se samo čistom umjetnošću bavili, s time se teško može preživjeti. Inače, ne samo u Dubrovniku, ali umjetnost kao primijenjena u sferi dizajna, pogotovo grafičkog dizajna, obzirom da se nadovezuje na marketing i na dosta ovako drugih zanimanja, ne samo srodnih, nego i onih drugih, može se preživjeti. Posla ima, samo ga je problem ga je pronaći. A pronalazi se, zapravo iz početka ti pronalaziš posao, a poslije posao, ajmo reći, pronalazi tebe. I to je ono što je lijepo, što se napokon to počinje događati. Ta uloženo vrijeme u obrazovanje, u studiji i poslije studija naporne godine pronalaženja posla i nemogućnost pronalaženja istog su se napokon isplatile, ajmo reći, sad to nekako ide. Zašto se i Dubrovnik zove gradom umjetnosti ako umjetnici ne mogu preživjeti od svoje umjetnosti u istom tom gradu umjetnosti? Pa iskreno, ja nisam čula da je Dubrovnik grad umjetnosti, ja sam čula da je Dubrovnik grad kulture. I to je ovako, nekakva fama oko toga postoji i vide tako se to naznake. Kultura bez umjetnosti. Pa vide se naznake toga, ali nažalost te naznake su ovako dosta tihe i neupečatljive. Ja vidim Dubrovnik, iako nikad nisam bila tako daleko van ovih evropskih granica, evropskog podkontinenta, Dubrovnik bi imao potencijala za da bude hrvatski San Francisco. Kao ovako jedan kulturni grad koji je naklonjen mlađim liberalnim populacijama koje bi imale mnogo toga za doprinijeti što se samog društvenog sadržaja tiče. Kako si zaključila da bi Dubrovnik mogao biti naklonjen liberalnim opcijama? Pa obzirom na recimo položaj, uopće ne ulazim u politiku. Ja gledam geografski položaj Dubrovnika, klimu, meteo uvjete i samu morfologiju grada, kako je pozicioniran. Ima puno uzbrdica i nizbrdica, puno skalina i puno ovakvih interesantnih prostora koji su u prirodi, koji su lijepi, koji, ajmo reći, je dobra podloga za takve stvari. A o procesima koji su potrebni da bi se došlo do tog stadija, da se to sve skupa ostvari, dakle da bi se ti kulturni uvjeti za mlađe liberalnije generacije ostvarili, treba proći neko vrijeme, ali to je potreba isto tako i angažma. Pa iskreno, ja sam u Dubrovnik, sam se doselila natrag. Sam se doselila, dakle povratnik sam prije nepunih 2 godine. I tek sada polako počinjem shvaćati sve te procese koji su užasno spori, a nekih čak i nema. Sad ne bi ulazila u to koji su ti procesi, zato to je stvarno široka tema. I nisam kompetentna za takvu priču, jer nisam upoznata sa životnim prilikama kao neki koji su tu duže žive u zadnjih, recimo, 10 godina. Ali meni je sad najveća preokupacija ta da dobijemo vrtić. Nažalost, to nije moguće i neće biti moguće vjerojatno godinu dana, iako zadovoljavamo sve uvjete. Pa samim time nemam ni vremena, ni snage, ni volje da se bavim kulturno-umjetničkim životom, društveno. Dakle, nego minimum onaj koji je potreban da se firma održi na životu i da se zapravo, da si mogu isplatiti plaću svaki mjesec.
Vratila si se u grad jer pretpostavljam da tu ovdje vidiš svoju budućnost. Da vidiš li u ovom istom gradu budućnost za svoju djecu? Ne vidim budućnost ni za sebe ni za svoju djecu. Ali ne iz razloga jer je nema, jer uvjeti možda nisu sad ili neće biti ostvareni. Ja sam vječni optimist, tako da vjerujem da će biti ostvareni uvjeti ako se svi zajedno kao zajednica potrudimo. Ja svoju budućnost i budućnost mog djeteta vidim na otoku Korčuli. I skupa s mojim mužem, naravno nemojmo ga izostaviti iz te cijele priče. On je nosioc te konstrukcije na Korčuli, gdje zapravo imamo kuću i jedva čekamo da odemo tamo, da se maknemo od civilizacije i da možemo u miru raditi pomoću suvremenih tehnologija raditi za naše klijente. Zašto ja uopće pričam s tobom kad ti više ne želiš biti građanka ovog grada? Pa želim biti građanka ovog grada, želim biti građanka sigurno još sljedećih nekoliko godina. Ali, ajmo reći, dalja budućnost je... Smatram da zapravo situacija, ljetna situacija, zapravo ne ljeta, proljetna, ljetna i rano jesenska situacija u ovom gradu je neizdrživa za bilo koga ko želi tu normalno funkcionirati. Prvo zato jer je pristup bilo institucijama, bilo hitnoj pomoći u krajnju ruku, ne institucijama nego recimo poslu, negdje radiš, onda moraš doći do tog posla. Ja moram recimo otići na sastanak. Imam sastanak u Dominikanaca i meni od Pila do Dominikanaca treba 45 minuta u 7. mjesecu. To znači da ja na taj sastanak neću izgubiti pola sata, sat vremena, nego ću izgubiti duplo više. Jer mi treba, moram obići oko cijelog grada da bi došla na sastanak. To je zapravo vrlo neučinkovito i nije isplativo u krajnju ruku. Druga stvar je ta da život je puno mirniji na otoku. I to me zapravo stremimo. Da imamo pristup svježem zraku i prirodi koji tu u Dubrovniku imamo, ali se moramo maknuti iz grada, što je vrlo teško u 7. i 8. mjesecu obzirom na prometne gužve i sve ostalo. U teoriji to funkcionira, dakle, da se zajednica potrudi oko uvjeta za svoj bolji napredak, progres, ne znam, optimalne uvjete razvoja i kako već se to kaže. Ali, nažalost, nije to samo stvar u Dubrovniku, svugdje to. Svi bi mi nešto promijenili, ali mislim da je u Dubrovniku jako, ono što je jako izraženo je pusti me stat. I to je ono što je zapravo ugrađeno, ajmo reći, DNA naš. Bilo da se neko doseli tu, pa počne živjeti tim životom dubrovačkim, ili je proistekao odavde iz ovih prilika, to je jedna ta, ajmo reći, nije to apatija, ne bih rekla da je apatija, ali više nezainteresiranost. Ja kao i svi drugi želim imati tu slobodu da se bavim stvarima sa kojim bi se voljela baviti, u kojima uživam i da iz toga, ako je moguće, eto, mogu zarađivati za život. I to, imam tu sreću da to zapravo i radim. Ali na razini zajednice se ne trudim baš previše. Prvenstveno zato jer svaki put do sada je svaki moj, ajmo reći, pokušaj nečega bi došao na zatvorena vrata. Primjer, u srednjoj školi kad sam bila, ali to je bilo jako davno i situacija se promijenila od tada. Vjerojatno bi sad drugčije bilo drugčije bi se stvari složile. Tako da ne znam što zapravo znači zajednica u kontekstu Dubrovnika. Mislim da zapravo ne postoji. Postoje te nekakve grupe ljudi koje pokušavaju dići na noge. Sad, da li su to prave metode, da li nisu, ne znam. Ja sam jako apolitična. da to napomenem, da zapravo politika, otkad ne čitam portale, otkad ne čitam vijesti, ne gledam dnevnik, puno se bolje osjećam. Ne ispada mi više kosa toliko. I onako mirnija sam i više uživam u životu. Zato jer me ne dopušta me da me dotiču takve stvari. Ali mislim da svi mi radimo malo previše toga, da svi mi malo previše bježimo od tih nekakvih stvari oko kojih bi mogli nešto poduzeti. Taj tvoj bijeg od realnosti isto svojevrsno pusti me star. Pa to je to, zato kažem, nisam ja angažirana nešto oko bilo kojih zbivanja. Zato jer, ali kažem,
dosta nas je tako, 90% bi se usudila reći. Ima taj nekakav medijski eksponirani dio ljudi, ima oni koji nisu medijski eksponirani, rade nešto za zajednicu. Ali ne znam, mislim da je samo, dakle, samo odluka o povratku u Dubrovnik, o inzistiranju na toga da se posao počne raditi ovdje, o inzistiranju toga da mi se dijete školuje ovdje, što namjeravam da srednjoškolsko obrazovanje završi ovdje, iako je još rano za pričat, obzirom da ima godinu i po dana, neka polako. Tako da, sama ta odluka i sam taj korak ka tome je donekle... razvoj, zapravo ulaganje u tu nekakvu širu, prvo prirez, plaćanje prireza za Dubrovnik, a ne za Zagreb. Eto, to je jedan od ovako opipljivih, ajmo reći... Materijalni dokaz. Da, materijalni dokaz toga, da. A ovo drugo je nekakav intelektualni doprinos, koji zapravo, mislim, ne želim ja sebe tu dizati, ne znam, pričati o sebi kao da sam ja nešto specijalno, ali to da fali stručnih ljudi, i mlađih stručnih ljudi, dakle oni koji su upoznati sa kretanjima svijesti u mlađim generacijama, u suvremenijem kontekstu. Prvenstveno tu mislimo internetskoj pismenosti, umreženosti i tehnologiji je, nažalost, rasud po lijepoj našoj i okolo po svijetu. Kakav bi Dubrovnik trebao biti grad da bi ti poželjela ostati i da ti djeca žive tu? Pa, sad, ono što se prvo, čeka se prvo mogu sjetiti su zbilja sitnice, ali sve to bi činilo nekakvu širu sliku o nekakvom stanju u kojem se nalazimo trenutačno. Prvo bi trebali srediti nogostupe da se mogu kolica prevesti pa preko njih. Barem se tu uložilo, ako uništa drugo. E pa drugo. Nije. Na svu sreću mi smo se riješili kolica, ali prvi godinu dana je to bila noćna mora. Ja se jednostavno nemam gdje preći cestu, pod jedan. Po drugo, nemam gdje sa kolicima preći na asfalt i nemam gdje dignuti. To su uvijek nošenje, nogostupi su ovoliki, brat po cijelome gradu, pogotovo po Gružu. Shodno tome razmišljam isto tako kako je osobama sa posebnim potrebama, invalidima u kolicima, kako je tek njima. Ovo je kolica koja ja ovako kršna dama mogu podići, što nije nikakav problem, frustrirajuće jest. No dobro, nije to pravi problem, to prešla bi preko toga, ali nadalje je dakle nemogućnost dakle ostvarivanja djetetova prava na vrtić. Iako je omogućuje, dakle zadovoljavamo sve, apsolutno sve uvjete, Dubrovnik bi trebao i na tome poraditi, po meni. Tako da, što se tiče budućnosti, ne znam o čemu pričam. Kažem, to su sitnice. Sitnice koje, kad bi sad razgovarali o tome sljedećih pola sata na kavi, vi i ja došli bi do nekog zaključka, ali nisam se baš puno pripremala za intervju. Teško je izvući poantu iz ove dvije godine života u Dubrovniku, povratničke, ali poanta je ta da smo odlučili doći tu i ostati tu i vidjeti što će se desiti u narednih nekoliko godina. Ja kažem, kao što sam i rekla prije, vječni sam optimist i mislim da, da ima nade, da se stvari poboljšaju i da, da uživamo više u tom gradu nego što smo do sad bili svjesni zapravo da možemo. A to je pobjeć ljeti i vratit se zimi. To je jedini zaključak koji mogu donijeti iz ove dvije godine života tu. Gdje je pobjeć? Na Korčulu. Nemamo svi kuće.